Pa izuzetno nas veseli činjenica da će toliko navijača krenuti prema Zagrebu. Puno nam znači ta podrška u jednoj utakmici, gdje već samo naziv derbi nosi puno upitnika. Mi prije svega želimo odigrati jednu dobru utakmicu, konkretnu utakmicu, predstaviti se kakva je Rijeka bila u ovom dijelu prvenstva, sigurno jednu pozitivnu atmosferu posle pobjede u kupu, prije svega način kako smo dobili u Kranjčeviću izuzetno veseli, a i uz činjenicu da se Dinamo sigurno digao u zadnjim utakmicama, Petev je napravio dobar posao, to je sada jedna druga ekipa i kako sam rekao, u prvoj vrsti želimo razmišljati o svojoj igri, o svojim kvalitetama i želimo odigrati jednu dobru, kvalitetnu utakmicu sa željom pozitivnog rezultata. Dobro su igrali zadnje utakmice u Osijeku naročito i stvarno me Ćorić dojmio sa svojim izvedbom i vidi se, rekao sam, da je treneru Petevo uspjelo posložiti sada, a to je normalno, dulje vremena je već sada sa ekipom i sada je upoznao kako je stanje. Prije svega želimo razmišljati o svojoj igri, o svojoj prezentaciji, o svojoj kvaliteti igre i sigurno da neću ni ulaziti u neke taktičke varijante gore, dole, vamo, tamo. Moramo razmišljati na svoj način kako smo do sada razmišljali i to je jedino što ću postaviti pred igrače. U ovom dijelu takmičanja je toliko još utakmica ostalo da mislim da je to jedan od četiri derbija. Oni dolaze još na Rujevicu, mi odlazimo zadnje kolo još u Maksimir. Puno je tu još utakmica, vidjelo se da je u HNL-u svakog može dobiti, naročito u ovom dijelu gdje igrališta nisu baš bajna i ja mislim da je utakmica velikog uloga, ali sigurno ne odlučujuća utakmica. Možda je to i najveće priznanje koga možeš dobiti. Nismo igrali dobro na proljeće, isprovocirali su igrači tu reakciju i sigurno, kako sam rekao u uvodu, strahovito to veseli. Mi smo zbog toga sigurno dužni dati sve od sebe, ići na glavu, rekao sam, razmišljati o svojoj igri, kvaliteti svoje igre i još jednom se već sada zahvaliti svima koji će potegnuti do Zagreba ili iz Zagreba, biti tamo i sa različitih krajeva i koji će navijati za Rijeku. Ne dogodi se to često puta i zato jedno veliko, ja mislim, igračima možda i najveće priznanje koje mogu dobiti, naročito ovi novi igrači koji nisu doživjeli sva ta navijačka slavlja Rijeke u zadnjim godinama. Mislim da je to krasna stvar. These games are something special for every player. I think they are such games what we players are living for. From the beginning of the week, we're looking forward to these games and I think that we are going there without the pressure. If we should win, then it's something really big for us. If we should lose, what is not in our heads, nothing special is going to happen. So we are really looking forward to this game.